U početku bijaše riječ, i riječ bijaše kod Boga, i riječ bijaše Bog. Ona u početku bijaše kod Boga, sve je po njoj postalo, i ništa što je postalo, nije bez nje postalo. U njoj bijaše život, i život bijaše svjetlo ljudima. I svjetlo svijetli u tami, i tama ga ne obuze. Svjetlo istinito koje rasvjetljuje svakoga čovjeka dođe na ovaj svijet. I riječ je tijelom postala i nastanila se među nama. I mi smo promatrali slavu njegovu, slavu koju ima kao jedinorođenac od oca, pun milosti i istine. Daleko na istoku, u Betlehemskoj dolini, spustila se čarobna noć. Ljudi nisu znali zašto je ova noć tako divna, ali priroda je znala. Ona je u radosnom iščekivanju zaustavila svoj dar. Prosula je pregršt bisera po travi, cvijeću i drveću. U ono vrijeme, iziđe zapovjed cara Augusta, da se provede popis pučanstva u svojoj zemlji. To je bio prvi popis za vrijeme Kvirinijeva upravljanja Sirijom. Svi su išli, svatko u svoj grad, da se upišu. Tako i Josip, jer bijaše iz Davidove kuće i porodice. Uziđe sa svojom ženom Marijom, koja bijaše trudna, iz Galileje, iz grada Nazareta, u Judeju, u Davidov grad zvani Betlehem, da se upiše. Josip sa svojom trudnom ženom Marijom kucao je na mnoga vrata, te se u gradu raspitivao kod ljudi tražeći prenoćište, no nailazio je samo na odbijanja. Oprostite, velika smo obitelj, nemamo mjesta. Ne, kod nas ne možete. Za vas ovdje nema mjesta. Nemamo vas gdje primiti. Ne smetajte i odlazite, govorili su ljudi. Space,
Prošavši tako gradom, stiguše do jednog muškarca koji im ponudi prenoćište nedaleko od grada u svojoj štali među brojnim životinjama. Tako su Marija i Josip našli sklonište u staji, na sjenu i slami, jer u gradu za njih nitko nije imao mjesta. U toj mračnoj i tamnoj noći zasjala je pred gradom, nad stajom, velika sjajna zvijezda. Zvijezda kakvu još nitko nikada nije vidio. U staji nad kojom je sjala zvijezda zablještilo je jarko svjetlo. Tu Marija porodi svoje dijete, Isusa koji je postao naš spasitelj. Marija je porodila Isusa koji je svjetlo koje rasvjetljuje našu tamu. U staji je rođen onaj kojega nam šalje Bog Otac da svima donese život, kao cvijet koji cvate u hladnom vremenu. On se rađa. Rodio se kao djetešce i da otkloni svaki naš strah što je učinio. Sakrio je svoju božansku mudrost u djetinju Bog, da ne može govoriti i da te ne može optužiti niti ukoriti, nego da te blagim i nježnim licem k sebi privlači. Sakrio je svoju božansku moć u djetinju nemoć, da te ne može kazniti niti udariti. Svoje male ručice dao si je svezati pelenicama, samo da se ne bojiš k njemu pristupiti. Djetešce je postao da se zbog naših grijeha na nas ne razljuti, jer dijete se ne zna ljutiti. Ako se i naljuti, brzo se ublaži i zaboravi. Pristupimo k malom Isusu, jer se upravo tako malen htio roditi, jer hoće da ga ljubimo, a ne da ga se bojimo. Koji su ondje bijući čuvali svoje stade. Na jedan put im pristupi anđeo gospodin sa svojom nebeskom vojskom i kaže: Ne bojte se, ja imam radosnu vijest o velikom veselju za sav narod.
Danas vam se u Davidovu gradu rodio spasitelj, Krist Gospodin. Pođite onamo i naći ćete ga. Kad anđeli od pastira odu, pastiri počnu govoriti jedan drugome. Hajdemo dakle do Betlehema i vidimo ovaj događaj s kojim nas upozna Gospodin. Odu žurno i nađu Mariju i Josipa s djetešcem gdje leži u jaslama. Svi koji su čuli pastire, divili su se onome što su im rekli. Zatim se pastiri vrate, slaveći i hvaleći Boga, za sve što su čuli i vidjeli, onako kako im je bilo rečeno. Kad se Isus rodio u Betlehemu judejskom, mudraci se s istoka pojaviše u Jeruzalemu raspitujući se, gdje je novorođeni kralj? Vide smo naime gdje izlazi njegova zvijezda i dođo smo mu se pokloniti. I gle, zvijezdu koju vidješe na njezinu izlasku, išla je pred njima dok se ne zaustavi nad mjestom gdje bijaše dijete. Kad ugledaše zvijezdu, obradovaše se velikom radošću. Ugledaju dijete s Marijom, majkom njegovom, padnu ničice i poklone mu se. Otvore zatim svoje blago i prinesu mu darove. Zlato, tamjan i smirno. Thank you.
kod Božićni san kod Osimlja, milošću svi sina, radimo se spojeni u duhu, od prostranih daljina do modrih visina. I kličimo. Blagoslovljen Božić svima! Također su za vas pripremili ovdje, tu su štandovi, malo da se uz čaj, uz kuhano vino, još malo i uz kolače, malo podružimo, pa vas lijepo pozivamo i tako proslavimo rođenje Isusovo.